Ministarstvo unutrašnjih poslova i Policijska uprava Trebinje u saradnji sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija organizuju javnu kampanju koja je usmjerena na podizanje svijesti kod učenika osnovnih i srednjih škola o opasnostima upotrebe vatrenog oružja i minsko-eksplozivnih naprava. U okviru kampanje policijski službenici će u osnovnim i srednjim školama održati edukativna predavanja. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje realizuju kampanju Oružje ne štiti, oružje ubija, a koju MUP Republike Srpske uz podršku UNDP-a organizuje u periodu od 16. do 31. maja tekuće godine. U okviru kampanje policijski službenici će u osnovnim i srednjim školama održati edukativna predavanja na temu nezakonite i nestručne upotrebe vatrenog oružja i neželjenih posljedica do kojih takvo nastupanje može dovesti, ali i o načinima postupanja u slučajevima pronalaska ovih opasnih predmeta. Danas su došli iz policije da nam pričaju kako je oružje opasno i kako treba da se pazimo i kako je dosta ljudi stradalo baš zbog nesigurnosti pri korištenju oružja. Pa prvenstveno su nam pričali o oružju i kako je oružje štetno i kako samo jedan metak zalutali može da učini groznu stvar. To sam viđao na svadbama i veseljima, jednom sam samo bio u dodiru s puškom i više nikad. Za 4 godine u Bosni i Hercegovini je evidentirano 29 nesretnih slučajeva sa smrtnim posljedicama izazvanih vatrenim oružjem. Svaka 6. smrt povezana sa vatrenim oružjem bila je posljedica nesretnog slučaja. U cilju sprečavanja i suzbijanju upotrebe vatrenog oružja kod omladine Policijska uprava Trebinje organizuje i provodi usmjeravanje djece. Svjedoci smo da smo u proteklim godinama imali tragičnih događaja kojima se upravo mladi ljudi i djeca nastradali zbog igranja i nestručnog rukovanja sa oružjem. Edukativnim predavanjima nastojimo ukazati našoj djeci na sve posljedice i potencijalne opasnosti i tako ih zaštititi. Prilikom pronalaska ili saznanja da se na određenom mjestu nalazi nelegalno oružje ili minsko-eksplozivna sredstva, važno je da se ista ne diraju i ne pomjeraju sa lica i mjesta, nego da se kontaktira policija na broj 112 i Republička uprava civilne zaštite. Vatreno oružje nije uvijek vezano za smrtne ishode i često se koristi kao sredstvo za nanošenje psihološkog nasilja nad slabijim, emocionalne povrede, zastrašivanje prisile i druge oblike nasilja. Podsjećamo da upotreba oružja koja nije u skladu sa zakonskim propisima predstavlja krivično djelo ili prekršaj.